Bok svima, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana i jutro ćemo se itekako dobro zabaviti ovih 30 minuta, ne govorim to bez veze, je uvijek tebi najzanimljivijih u danu i s razlogom. E sada, danas je jedna posebna priča, Dora 2022. je održana nedavno, izabrali smo predstavnicu koja će nas predstaviti u Torinu, a ona je Mija Dimšić. Guilty pleasure, sva što ste pisali, dobra, super, sjajna kopija, prognoze, neki kažu da su jako loše, a ono što ekipa ovdje, ovog medija misli da je pjesma savršena. Ne da ju vrtimo, nego ju vrtimo na visokoj rotaciji, a svi oni koji se bave glazbom znaju što to znači. Mija od 2017. nije bila u ovom studiju, iako smo praktički generacija, vratila se. Sada smo nešto starije, nešto pametnije i nešto iskusnije. Mija Dimšić danas je moj gost. Dobrodošla. Evo, hvala ti puno na lijepom uvodu. Nadam se da smo pametnije. Jesmo, kako ne bi bila. A jesmo. I eto, veliki pozdrav tebi i svim slušateljima. Ono što priznajem, daleko si uspješnija od mene. Prvo čestitke na predstavljanju Hrvatske. Hvala. U Torinu ove godine. Guilty pleasure nešto je što si ospjevala i odsvirala fantastično. Kako si ti srasla sa samom pjesmom? Pa evo, hvala ti puno i ja sam baš srasla s tom pjesmom. Sinoć mi je zapravo prijatelj poslao video, to mi je bio baš onak nerealan trenutak kad sam prvi put odsvirala kod njega kod kuće na nekom tulumu onak akustično. To je bilo prije manje od godinu dana i sama činjenica da sad, još nije prošlo ni godinu dana, sad stranci iz Europe slušaju tu pjesmu. Mm-hmm. Meni je to jednostavno bio takav onaj full circle moment, baš sam bila sretna i zahvalna. I trebaju nam neka takve male stvari i takvi prijatelji da nas podsjete. Koliko zapravo trebamo sebi nekad odati priznanje i na kraju krajeva i za hrabrost što ideš raditi nešto uopće, ideš nešto izložiti ljudima, a to se njima nužno ne mora sviđat. I meni je Dora kao takva bila izlazak iz komfort zone sigurno i nisam se nikad zamišljala, nikad, ni na Dori ni na Eurosongu. Znači to mi je toliko neplanski sad došlo u život ove godine, ali znam da je s razlogom i jednostavno sve se događa s razlogom. Baš sam sretna i ponosna i jako volim tu pjesmu. To bi značilo da je zapravo tim koji tebe okružuje bio zaslužan za tvoj uopće slanje snimke Guilty Pleasure za Doru 2022. Pa naravno, složili smo se oko toga zajednički kao ekipa, ali konkretno moj menadžer Damir Bačić je bio taj koji se prvi sjetio toga, koji je to predložio. Jer ono sam kao ja... sput je rekao, a mogli bi na Doru? Pa doslovno je tako bila. Vjerojatno je bila na TV-u reklama da ide rok za prijavu. I onda je on rekao, pa znaš šta, mogli bi mi ići. I ne mogu reći da je bilo odmah kao da, super. Bilo je malo s moje strane onak nečkanja. Pjesma je bila već neko vrijeme tu, ali nismo ju planirali za tako nešto, nego smo više mislili da, pošto sam pripremala album na engleskom kroz 2021. godinu, mislili smo da nam to kao bude prvi single, jer nam se nekako najviše sviđala i kom god bi svirala od prijatelja, tak baš su bile najviše reakcije na nju. Pa mi je to bio neki zaključak, ali da, vrlo brzo sam prihvatila ideju. Zapravo, otišla sam spavat taj dan i iduća tri dana sam shvatila da me ta ideja nije napustila, a to mi je uvijek znak da nešto ipak tu postoji, nešto treba napraviti s tim. Cijela tvoja karijera krenula je sa Život nije siv. Ja mislim da nema čovjeka u državi koji nije pjevao tu pjesmu i koji ne zna tu pjesmu. I za tebe, ako se ne varam, jel pričam na pamet, ja nikad nemam pitanja napisana, 6 porina, ne znam koliko drugih nagrada, uopće nemam pojma. A jednako tako, i za tebe jedan taj album Prvijenac koji je napravio veliki boom. Kasnije su došle još neke stvari, ali je li tebi nekako zapravo i stresno napraviti sljedeći album, raditi dalje kad znaš da si napravila prvi koji je ono, pobrosao u konkurenciju? Ako se ne varam, čak si 2021. Dobila nagradu za najprodavaniji album u Hrvatskoj. Mm-hmm. Je li tako? Da, to je bio, ovo što si sad spomenula, to je bilo za 2020. godinu, to je bio album Sretan put. Tako je, tako je. Bio nasljednik, pa tako mi je to nekako malo, malo je nakon toga pao kamen sa srca, ali da, baš si uvola u pravo mjesto. Bilo mi je jako teško raditi Sretan put poslije Život nije siv, zato što sam Život nije siv radila u potpunom neznanju šta radim.
skupa sa svojim timom. Znači, to je bilo jednostavno, došla je neka sad mlada cura u studio koja nema pojma ni o čemu, samo govori da želi pjevat pop country, što god to bilo, niko nije imao pojma uopće šta ja pričam. Svi su kao slušali neke pjesme koje ja volim, kako ja želim da to zvuči. Svi su rekli, aj dobro, idemo to raditi, ono cool je, moglo bi biti fora zato što je drugačije, i to se nekako na kraju pokazalo kao formula. I producent je bio Branimir Jovanovac, prvog albuma tu su bili Damir Bačić, Vjekoslav Dimter sa mnom kao autori svih pjesama, i Croatia Records je bila tu od prvog dana, ali to smo sve nekako slagali. Pa ok, slažemo sad tu neke singlove pa ćemo ih staviti na album. Jako smo se učili putem, i jako je to sve bilo onak nevino i čak dječje na neku foru s moje strane, i mislim da je to tom albumu dalo tu neku čar. I kad su ga ljudi jednom prihvatili, i kad sam ja i ušla u taj svijet estrade, zagazila, sve to nešto naučila, vidjela, osjetila i razne i kalkulacije i mišljenja drugih i komentare, onda sam nakon, točno se sjećam, to je bio taj Porin 2018. kad je Život nije siv osvojio sve te Porine, nakon toga sam sjela i kao, okej, okay, Bože, šta ćemo sad? I to mi je bilo prestrašno. To me skamenilo. Nakon toga sam se borila par mjeseci da uopće napišem sljedeću novu pjesmu, jer sam sad htjela kao nešto novo, a onda opet ne smije biti previše novo, jer ljudi sad nešto već od tebe očekuju, i kad očekivanja dođu, uvijek je to zeznuto, ajmo to tako reći. Ali onda sam se utješila što kad stvarno slušam intervjue nekih ono mojih velikih uzora iz inozemstva, i ne znam, slušala sam intervju Dana Browna da nakon Angela i Demona napravi Da Vincijev kod, mu je bila noćna mora, jer to zapravo, pošto sam proslavio, ne, čekaj, je li bio prvo? Da, jesu bili prvo Anđeli i Demoni, onda Da Vincijev kod. Mislim da je bilo obrnuto, ali na veze, ili? Ja sam uvijek mislila da je Da Vincijev kod nastavak. Čekaj, samo. Nema veze, uglavnom kad je izbacio prvu knjigu koja se proslavila. Neka ti budeš u pravu. Koja to god bila. No. I kad je išao izbaciti drugu, pričao je baš o tom osjećaju, baš sam se prepoznala, o tom nekom, ono, ne znam, freeze, ono osjećaju, da, i se Bože, šta sad? I mislim da je to normalno. Moram te samo još jednu stvar pitati prije nego što čujemo Guilty Pleasure ovdje live u studiju Trend Radija. Američko tržište je preplavljeno sa countryjem. Najpopularniji žanr u Americi je upravo country. Ima li ovakvih izvođača kao što si ti sada u ovom trenutku u Americi, i misliš li da možeš napraviti tamo top karijeru? Pa to je jako teško pitanje. Mislim, svakako ima, kod njih je country gotovo mainstream, kao što bi recimo kod nas bilo da sad zamisli da su tamburaši još uvijek mainstream kao što su bili, ne znam, 90-ih na primjer. To bi bilo to otprilike. Samo što je taj country sad jako ono isprepleten sa popom, postoji jako moderan, ritmičan, bla bla bla. Ali da, sigurno ima puno. Mislim da u Americi općenito koji god žanar uzmeš, nema šta nema. To je ogromno tržište gdje s nečim najalternativnijim možeš zapravo jako dobro funkcionirati financijski, što na manjem tržištu nije slučaj. A nemam pojma, ja mislim da samo treba nekako probat sve i bit svoj koliko god možeš, a dalje nemam pojma. Jako, znači, to sad probat ćeš ili si već probala? Pa probat ću sigurno. Pa tako i treba, to je, to sam to jedini način, pa sad šta će biti, vidjet ćemo. Tako je, sad se, ajmo mi. Sad idem tamo, I ideš, evo, misteriozno će Mija se pojaviti na drugoj stolici i mi ćemo misteriozno čuti novi Guilty Pleasure ovdje u studiju Trend Radija. Pričekat ćemo malo da se Mija pripremi. Spremna si? Ja te čujem. Može. Dreamt of you last night, woke up, you weren't there. Five nights in a row of dreams I'd never share. You come without a warning, early in the morning. Timing's never been our thing, leaving me with guilt, the only souvenir you bring. I'm with him and you're a secret treasure. He's devotion, you're a guilty pleasure. I'm with him and this is real life, honey. Guess the joke's no longer funny. I'm with him until the death do us part, but it doesn't do for this hungry heart. I'm with him but in my frantic head, you always come and say, would you run away? Would you run away with me? Would you run away? Would you run away?
is enough, that's all you ever get. At least that's what they tell you, still I can't forget. The eyes like burning ashes, till the sun that flashes, can't recall what I've been taught. Captivated by the thunderstorm in which I'm caught. I'm with him and you're a secret treasure. His devotion, you're a guilty pleasure. I'm with him and this is real life, honey. Guess the joke's no longer funny. I'm with him until the death do us part, but it doesn't do for this hungry heart. I'm with him but in my frantic head, you always come and say, would you run away? Would you run away with me? Would you run away? Would you run away? In this real life there's no way. In this real life I have to stay. In this real life there's no way. In this real life I'm with him and you're a secret treasure. His devotion, you're a guilty pleasure. I'm with him and this is real life, honey. Guess the joke's no longer funny. I'm with him until the death do us part, but it doesn't do for this hungry heart. I'm with him but in my frantic head, you always come and say, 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 would you run away? Would you run away with me? Would you run away? Would you run away? In this real life there's no way. In this real life I have to stay. In this real life there's no way. In this real life. Pa šta je ovo bilo? Jesi se ti upjevavala? Možeš slobodno pričati na taj mikrofon, ako možeš se vratiti, evo ga, ovdje. Bez upjevavanja, kako zna kad sam ja upjeva? A? Pa nemam pojma, malo manje šaptavo, valjda. Ovo je malo još je prerano, može to biti malo bolje, ali dobro je. Bilo je gorih situacija, bilo je situacija da dođem promukla na radio i onda pokušavam nešto, tako da ovo je dobro. Imaš uvijek nekakve vezice, vrpce, mašnice svezane na svojoj gitari. Kako to? Pa to sam vidjela kod jedne baš country pjevačice, Casey Musgraves, koju ja jako volim, i to mi je bilo jako cool i jednostavno mi je bilo slatko, i pogotovo u toj nekoj fazi život nije siv, sve je bilo stilistički u tom nekom smjeru. Mm-hmm. Pa je onda samo mašnica ostala, skužila sam da ljudi primjećuju, da dobro reagiraju. Znaš li da na današnji dan je napravljena prva Barbie? Stvarno? Je, evo, baš stvarno. Pa jesi se ikad igrala sa Barbie lutkama? O, naravno. I sestra i ja. Ja sam voljela onu Teresu, da se već kaže. A to ona smeđa, jel? Da, ona imala smeđu kosu. Uh-huh. A moja sestra je voljela Kristi. Ona je bila crnkinja. Bile su kao tri. Je, Barbie, točno. Tereza i Kristi su uvijek bile. Točno. Tako da smo imale smo cijelu posadu. Svaka je imala ono ime i to. Napisala si ti knjigu i puno pišeš. Cesta do sna se zove tvoja publikacija. Osim što imaš neke frendice koje jako dobro pišu, neću ih sada imenovati. Evo, kako je došla ta želja da izaš knjigu? Pa zapravo sam od uvijek to nekako potajno htjela, jer sam kao mala, prije nego što sam htjela biti pjevačica, sam govorila uvijek da ću biti spisateljica, jer sam voljela čitati knjige i izmišljati te tako priče, i onda sam uvijek imala neke svoje nacrte izmišljenih likova, nešto onako, baš sam voljela pisati kao dijete, što mislim da se vidi i kroz pisanje pjesama, sve je to nekako slično i tu negdje, ali onda u 2020. godini, pošto bilo je dosta manje tih koncertnih aktivnosti i sve skupa je bilo malo tmurno za nas glazbenike, mog menadžera, jedan sjajan gospodin koji ima nakladničku kuću, on se zove Nevenke Peski, nakladnička kuća se zove MB Books, i uglavnom on je pitao njega da li bi ja bila zainteresirana napisati knjigu, jer je imao dosta dobra iskustva tak sa nekim drugim ljudima sa estrade, influencerima koji su pisali knjige, i meni je to u tom trenutku bilo nemoguće da se to dogodilo baš tad kad ja imam najviše vremena ikad u životu. Jednostavno sam to shvatila kao znak. Ja sam to htjela možda malo kasnije u životu, kad budem imala dovoljno nekog kredibiliteta da kao imam, ajmo to tako reći, autobiografiju.
ali zapravo sam promijenila mišljenje, mislim da su tu godine stvarno nebitne i drago mi je da sam se bacila na taj zadatak. Pa zapravo bi se složila s tobom da su nevažna, jako mlada si krenula u taj svijet, rekla si ranije strade, ja bih rekla glazbe, ne sviđa mi se jednostavno taj termin. Okupila sjajnu ekipu oko sebe koja tebe kao umjetnika gura naprijed, a u isto to vrijeme si jako plodna što se tiče tvoje glave, onoga što pišeš, stvaranja glazbe kao takve, i ostaješ autentična. Da, ok, dodaju se neke stvari, mijenja se taj zvuk, mainstream kao takav je uvijek dobro došao ako se barem mene pita, ali uči mladu u jedan svijet lavova nije bio lak zadatak za tebe, sigurna sam. No je, sigurno da je bilo svega i svačega. Kad sam rekla roditeljima prvi put da ću se baviti pjevanjem, oni kao proto nisu mogli povjerovati da se od toga uopće može živjeti. Za početak to je bio proces, ali su bili onako kao, no sigurno to ti nije baš ono lijep svijet i sve neke te stvari koje mi slušamo o tome. Ali ja mogu samo reći da mislim da je mene strada baš evoluirala u najpozitivnijem mogućem smislu, jer mislim da ljudi rastu u teškim iskustvima, mislim da nema rasta u zoni komfora, to je stvarno istina, i svi ti neki ljudi koji ti pokušaju učiniti nažao, možda neki i uspiju, vjerujem da su svi oni tu s razlogom i nakon svakog si pametniji i te neke mehanizme koje sam razvila da sama sebe i obranim od i negativnih komentara i hejta i podlosti i zlobe, to su zapravo mehanizmi koji mi najviše služe u životu, a ne bih ih nikad razvila da nisam imala estradu. Tko ti je donio taj profesionalizam i točnost i sve što ti danas jesi? Pa definitivno tu neku, dobro, nisam ja baš jako točna, to će moj menadžer Damir najbolje znat, da uvijek me mora čekat kad dolazi po mene, ali dobro, to su neke mane na kojima još mogu radit, ali mislim da tu neku rad, to što stvarno nisam mirna dok ne napravim sve što sam mogla u vezi nečega, to su svakako moji roditelji, jer oni su jako vrijedni ljudi i oni su jako puno toga stekli za mene i moju sestru, a stvarno nismo imali puno kad smo se nas dvije rodile, i to jednostavno kad odrastaš u tom okruženju, kad vidiš da su oko tebe ljudi koji stalno nešto rade, stalno nešto pokušavaju, nikad ne sjede skrštenih ruku, nikad se ne žale kako je teško i nikad ne govore zašto sad neko nešto ima, ja nemam, to su jako poticajne stvari za dijete i ti ni ne znaš, ali one ostaju u tebi zauvijek, i voljela bi kad bi više ljudi bilo takav primjer svoje djeci, jer nažalost danas stvarno svašta vidimo, pogotovo evo meni puno djece uvijek ima na koncertima, pa stvarno mogu vidjeti već i prepoznati iz prve ruke, ne mogu ti to opisati, mogu točno vidjeti kako će koje dijete biti za 10 godina po tome kako će se ponašati i prema meni i prema članima benda, i kad se potpisujemo, kad se slikamo, točno vidiš onu, uvijek postoje ona djeca koja su užasno skromna, užasno zahvalna, da im bilo što daš, bit će presretni, a uvijek imaš nažalost i ono dijete za koje vidiš da mu nikad niko nije rekao ne, nikad niko ni za šta, i onda se samo zapitaš, drago dijete, kako ćeš ti kad dođeš u stvarni svijet, i kad prvi put imaš nekog nadređenog, kad prvi put ne može doći mama ili tata i riješiti sve. Dakle, to su ona neke stvari koje razvijam i svoju pedagogiju uz ovaj glazbeni dio, tako da jako, jako zanimljive stvari čovjek vidi. Što te najviše veseli kod tvojih koncerata? Pa svakako taj neki osjećaj da je neko sretan zbog tebe, da se neko veseli u prvom redu, da nekog možeš zagrliti poslije, s nekim se uslikaš i tebi je to sekunda, koliko god da si možda umoran, na nekome će to biti. Ja se sjećam kad sam ja se uslikala s Vesnom Pisarović, ja to prepričavam dan danas, a ona se toga ne sjeća. Da, znaš. I pitala sam ju, stvarno se toga ne sjeća, ali je bilo, mislim, vjerojatno prošli su ono kilometri ljudi kroz njene koncerte. Pa da, dobro, ja sam imala isto nekoliko tih momenta, ali ja na takvih baš ono awkward, ako mogu tako reći, je bila s Lanom Jurčević. Da, bila ona kao, molim te, mi se potpiši, evo ti komad je za što nam popiri. I jel se možemo fotografirati, da. Ali dobro. Idemo mi čuti jednog Ed Sheerana, Shape of You. Može. Može. Idemo. Malo da se razgibamo, iako Mija će to pjevati malo drugačije. Neće baš biti Vesna Mimica ovaj trenutak. Ali mi smo cijeli band na obu, to kak treba.
Pa dobro, nema veze, šta ali sada? Ali idemo probati ovako. Ajmo probati, ja se veselim ovo čuti. Čula sam jedan dio na probi i ja bi na vašem mjestu pojačala radio. Mija, izvoli. Isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and we talk slow. Come over and set up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, put a man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. When we came and let the story begin, we're going out on our first date. You and me, we go thrifty, so go all you can eat. Fill up a bag and I fill up a plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family is doing okay. And then we get in a taxi, kiss in the backseat till the driver make a radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Ipak je ovo bio dobar trenutak. Ono što ti mogu reći, ne samo da je otkrila smotanu djevojčicu iz Osijeka, ne samo da je otkrila snove koje sanja i živi, nego otkrila i da kod nje nema nikad slučajnosti. To bi sve bila Mija Dimšić. Pa evo, je li nešto slučajno se dogodilo? Nikad ništa. Kratko i jasno. Znači, duboko si promislila o tome hoćeš li doći dati ovaj intervju? Naravno, ne, tu nije bilo razmišljanja. To sam odmah rekla, može. Dobro, okej. Okay. Rekla sam kad Eva zove, Eva ne zove slučajno. A dobro, nema znači, što pretjerivati. Da, okej. Okay. Tvoja skromnost je tebi najveća vrlina? Pa nemam pojma, mislim ono, mislim naravno imam ja nekako samopouzdanje, mislim da ga moraš imati za ovaj posao, ne mislim ja sad kao joj ja ništa ne valjam, to je sve loše, naravno da moraš misliti da je dobro i da bi uopće ljudi mislili da je neka pjesma dobra, mislim da moraš ti vjerovati da je dobra ili barem da se tebi jako sviđa pa će se onda možda potencijalno sviđati nekome, ali mislim više skromnost možda onako kroz to da se trudim biti zahvalna na svemu i da se trudim kad se dogodi jedan uspjeh ne uzimat zdravo za gotovo da se mora dogoditi drugi nakon njega, to je mislim najveća zamka u ovom poslu, a vrlo brzo naučiš da on mora imati i uspone i padove, što smo najbolje vidjeli u 2020. godini kad stvarno nije bilo bitno ko si i šta si, svijet je stao za sve. Imaš neki neostvareni duet? Pa voljela bi snimiti duet sa Nenom Belanom. Ok. I mislim da bi to bio nekako super spoj. Mislim, voljela bi s puno ljudi. Voljela bi s Taylor Swift.
sad idem širana, to su malo više neostvarivi, ali ovo bi se moglo dogoditi, zašto ne? Kako je bilo raditi sa Toljom? Jako lijepo. Skroz neočekivano, da mi je neko par godina prije toga rekao da ću snimiti duet s njim, ne bi nikad mi palo na pamet uopće da će se naši vokali dobro slagat, vjerojatno zato što smo bili u različitim žanrovima glazbe, pa nisam to dvoje nikad ono mogla spojit, ali pjesma nas je zapravo spojila kao osobe, to je mislim najljepša stvar tog dueta, baš smo se onak i super složili, počeli smo se i družiti privatno i ono super mi je njegov smisao za humor i on je onak baš jedna posebna talentirana osoba i mislim da kad smo se mi dobro zabavljali na sceni, onda je i ljudima bilo dobro i zato je pjesma i zaživjela. Uh-huh. Koga više preferiraš, duete sa muškarcima ili sa ženama? Pa meni je nekako uvijek bilo zanimljivije muško-ženski vokali, nekako spoj, možda zbog tog duboko višlje i to, ali dobri su mi i ženski dueti, zašto ne? Stvarno otvorena sam za sve što se dogodi putem. A tko zna, možda baš zbog ovog intervjua će se javiti, ne znam, Ed Sheeran, čuće, evo, recimo kako si izvala Shape of You i to je to, ono, dogodit će se čudo. Ja sam spremna. Provizija 10%, hvala. Ono, čisto da dobro je, pa nisi baš pretjerala. Da, eto, nisam. Evo, nama je ostalo jako malo vremena još za razgovor. Obično znam pitati ona kao koja ti je najveća mana, koja ti je najveća vrlina. A tebi ću pitati da si životinja, što bi bila? Iz toga ćemo zapravo znati sve. Wow. Pa bilo bi super biti neka ptica. Da vidim kak je to letit. I biti na više mjesta. I nekako te ptice, ja mislim da one čuda izgovaraju jedna drugoj. Dok nama to zvuči onak kao da samo krešte vani. Pogotovo galebovi kad krenu one neke svoje priče. I to mi se čini jako zanimljivo. Vjerujem da možda neke životinje imaju puno razvijeniju onak hijerarhiju društva i to sve nego mi. I mi kao mislimo da smo kao najrazvijenija rasa, a oni nas onak gledaju kako ste glupi. Ja to tako nekako vidim. Da, ja bi isto to tako rekla. Moram se složiti ovog puta sa svime što si rekla i također bi rekla isto ptice da me to netko pita. Pa eto, ako je to nekome interesantno, možete ići malo googlati pa će vam biti jasno kakva je Mija karakterno kao osoba. Evo na kraju, neki novi ljudi, to je ono što ćeš nam izvesti. A onda ću ja odjaviti emisiju, šta sada mislim, možemo se ljubiti, grliti. Jesi imala koronu zbilja? Nisam te to pitala. To je privatno pitanje, ali znaš, sad se svi uzimaju to za pravo da pitaju. Sad je gotovo, to je i tak. Što se mene tiče, to je gotovo. Da. Ja sam ju imala jednom, ali stvarno je bilo jako blago, pa ko da i nisam. Evo, na svu sreću, hvala Bogu. Eto, hvala Bogu, imala sam ju ja evo sad nedavno s ovim omikronom, isto je bilo blago, nadam se da ćemo što manje života izgubiti uzrokovano ovim virusom, jednako kao što se nadam da će i eto ova situacija s Ukrajinom završiti brzo. Ukrajinci su u polufinalu upravo sa mnom, s tobom, baš, tako je, na Eurosongu u Torinu. Evo, želimo puno sreće i njima, ali naravno, evo, naša si, pa tebi najviše. Idemo čuti tvoju izvedbu za kraj. Dugo se nismo ni čuli ni sreli, ko zna zbog čega ovo dobro je. Pogledaj gdje smo i da smo to htjeli. Bez tebe svaka ludost nestaje. Neki novi ljudi sad su ovdje kraj mene i svi su moji, svi su vrijedni kao drago kamenje, a samo s tobom čak i tuga izgleda ko sretan kraj, jer ti si taj. Jer samo ti si taj. Toliko toga ja želim ti reći, a možda nikad ništa ne kažem. Uz
tebe čekat i dijeliti dobro i zlo. Neki novi ljudi sad su ovdje kraj mene i svi su moji, svi su vjerni kao drago kamenje, al samo stopom čak i tuga izgleda ko sretan kraj, jer ti si taj, jer samo ti si taj, jer ti si taj, jer samo ti si taj. Evo za kraj skoro pa sam se i rasplakala. Mi smo došli do samog kraja našeg današnjeg druženja. Bila ovo Mija Dimšić koja je odlučila vas zabaviti ovih 30 minuta. Ja ću samo reći za kraj da ju podržite na Eurosongu 2022. u Torinu i zapravo da ju podržavate kao i sve mlade ljude koji se trude, rade i slijede svoje snove, jer kako volimo reći u Hrvatskoj, na mladima svijet ostaje. Pa onda trebamo ispoštovati upravo to. Hvala vam lijepo na današnjem gledanju. Možete se pretplatiti na naš YouTube kanal, a sve komentare naravno možete ostaviti ispod ovog videa. Hvala i do slušanja.